Antena Zagreb. Da? Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Milivoj Lulek ovdje zove Ministarstva unutarnjih poslova iz odjela za laži. Iz odjela za laži? Da, znači naš ovaj aparat koji služimo inače kao detektor laži. Da. On se mora svaki godinu dana se mora napraviti atest na njemu. Znači mora bi se, kako bih rekao, moralo bi se ga, ajmo reći, naštelat nekako. A dobro, ajde, pokušat ću. Samo ću vas zamoliti da morate govoriti samo istinu. Da. Jeste spremni? Ajde, nastavit ću. Evo ako. Je li Zagreb glavni grad Hrvatske? Da. Jeste li sudjelovali u gangbangu? Šta je to gangbang? Samo recite, pa poslije ću vam objasniti, doćemo do toga. Ne. Kako mi reagiralo da je netočno? Ajde još jedan put. Jeste li sudjelovali u gangbangu? Ne. Šta to hoće reći? Ma da lažete. Ali, kako, zato što ne znam to što... Onda recite da vidimo kako će reći. Ajde, dobro. Ajde, čekajte, pa moram postepiti. Jeste li sudjelovali u gangbangu? Da. Dobro, točno. Koliko vas je sudjelovalo? Ojme, mene. Jedan. Ajmo iz početka. Koliko vas je sudjelovalo? Tri. I to ništa. Jo, onda mora neki veći broj. Ajmo još jedan put. Koliko vas je sudjelovalo? Pet. Dobro, točno. Kako ste se kasnije osjećali? A bolje, ajde. Dobro, točno. Jel vam netko nekada prodao foru preko telefona? Ne.